vezna ili je stvarno podmuklo uvela prirez od 10% u jednu gradsku sredinu u kojoj taj prirez se možda i nije trebao. Dakle, ja razumijem kolegu Celjaka, stav, odnosno njegov nastup jučer ispred medija je meni u potpunosti razumljiv. Puno mi je puno nerazumljivija izjava gradonačelnice s kojom sam razgovarao netom prije i koja je naš razgovor iskoristila za jednu političku polemiku. Na takav način uopće ne želim komunicirati. Ako participirati u obnovu, ali oni koji danas imaju drugu, treću ili neku drugu nekretninu koja nije na području grada Siska, a ona vrijednost prelazi određenu svotu novca i budi će u participaciju, budi će se 20%.